Cilj vežbe je da se im prikaže oprema koju su vatrogasno-spasilačke jedinice iz Vranja, Leskovca, Pernika i Ćustendila dobili u okviru ovog projekta. Simulacijom eksplozije na turističkom brodiću, ukazivanjem pomoći povređenima i evakuacijom do kola hitne pomoći, vatrogasno-spasilačke jedinice prikazale su novu opremu za akcije na vodi. Oprema koja je nedostajala Pčinskom i Jablaničkom okrugu, a konkretno to znači da kada dođe do neke elementarne nepogode i kada dođe do nekih problema na bilo kojoj teritoriji od koje sam ja ovde nabrojao, sa bugarske strane kolege bi trebali da mogu da pomognu da se zaustavi mogućnost dotoka vode do nekog prostora, a ako već dođe do dotoka i ne sprečimo vodu, onda timovi iz Vranja i iz Leskovca bi trebali da represivno reaguju i da evakuišu stanovništvo sa tog prostora. Direktorat za zaštitu od požara iz Bugarske, oblast Pernika i Ćustendila, dobio je 4 bespilotne letilice i brane za sprečavanje izlivanja reke. Spasioci iz Pernika i Ćustendila simulirali su postavljanje brane za zaustavljanje velike vode. За това значи за нас страшно много, тъй като при нас с климатичните промени последните 15 години в България и имаме увеличаване на бедствията и предимно се увеличават наводненията в България. Предполагам, че може би е подобно и тук в Сърбия. И тъй като имаме увеличаване на наводненията, в този момент реализиран този проект, който вече е 2 години, за нас е много на време, тъй като ще можем да подобрим нашата готовност за реагиране с тази техника. И ние не само, че имаме добра готовност за реагиране, ще подобрим техниката, а и това обучение, което се извършва, значи по проекта това е второ обучение. Имаше едно обучение в България 4 дена и сега тук в Сърбия 4 дена. И по този начин съвместния капацитет увеличаваме, да може взаимно да реагираме по трансграничната граница при необходимост и взаимно да си помагаме. Program prekogranične saradnje kao vodeći partner sprovodi MUP Srbije, sektor za vanredne situacije, u saradnji sa MUP-om Bugarske. Vrednost čitavog projekta je nepunih 600.000 eura, tačnije 585.000 eura, i ovi novci su podeljeni na, da kažem, naše dva ministarstva, naše dve službe, tako da smo unapredili i naše kapacitete i naše znanje i obuku, treninge, ali smo i tekako pomogli i lokalnim strukturama koje učestvuju u vanrednim situacijama da imaju benefite od ovog projekta. U slučaju vanredne situacije, znači u slučaju bilo kakve poplave i bilo kakve potrebe, možemo reagovati na ovoj teritoriji, na teritoriji Pčinskog i Jablaničkog okruga, a isto tako možemo pružiti međunarodnu pomoć i Republici Bugarskoj ili bilo gde tamo gde bude trebalo. Normalno, oprema nije nabavljena samo za ovaj deo. Vatrogasno-spasilačke jedinice iz Pčinskog i Jablaničkog okruga dobile su terenska vozila, čamce i individualnu opremu za vatrogasce. Održana je i konferencija za novinare na kojoj je još jednom istaknut značaj ovog prekograničnog projekta, čija je vrednost blizu 600.000 evra.